Ovdje se radi o jednoj izvrsnoj knjizi o produktivnosti. Autor smatra kako je najefikasniji način obavljanja nekog posla duboki rad. On se definira kao stanje visoke koncentracije bez distrakcija, stanje u kojem su vaše kognitivne sposobnosti dovedene do limita. Takvi napori donose nove vrijednosti, unapređuju vaše vještine i teško se mogu replicirati. Suprotnost dubokom radu je površan ili plitak rad, koji predstavlja kognitivno nezahtjevan proces koji se često odvija u uvjetima visoke distrakcije. Ovakav rad ne donosi puno dodane vrijednosti i lako se replicira. Naprimjer, to je provjera e-maila svakih 5 minuta, odgovaranje na instant poruke, surfanje po društvenim mrežama tipa Facebook, Instagram, novinskih portala i sl. Knjiga je podijeljena u dva dijela. U prvom se dijelu objašnjava zašto duboki rad povećava produktivnost te zašto ga prakticira samo mali broj ljudi. U drugom dijelu autor objašnjava što moramo napraviti kako bi on postao integralan dio našeg života i rada. Kome se preporuča duboki rad? On se preporuča svakome tko želi povećati svoju produktivnost i obaviti puno posla u malo vremena. Sposobnost dubokog rada nazvana je supermoći 21. stoljeća. Svi oni koji savladaju tu vještinu i uključe u svoju svakodnevicu napravit će ogromne pomake u svom životu. Zašto je dubok rad rijedak? Za početak, površan rad je jednostavniji. Štoviše, često ga potiču i same firme u kojima radimo. Konstantna konektivnost, očekivanje brzog odgovaranja na mailove i poruke, open space uredi. Zaposlenici koji rade u takvom okruženju poprimit će i naviku takvog plitkog načina rada. Dubok rad je vrijedan jer povećava količinu produktivnosti u jedinici vremena. On se bazira na single taskingu, traži intenzivan fokus i to kroz dulje vremensko razdoblje. Prema autoru, konstantnim skakanjem s jednog na drugi zadatak, takozvanim multitaskingom, ostaci vaše pažnje prelijevaju se s jednog na drugi. To je toliko izraženo da čak i kratki pogled na inbox ili poruku na WhatsAppu može u potpunosti poremetiti vašu koncentraciju, a time i produktivnost. 4 su pravila dubokog rada. Radi duboko, prigrli dosadu, raskini s društvenim mrežama i iskorijeni plitkost. Radi duboko, nemoj se oslanjati na snagu volje. Uvedi rituale ili navike iz dana u dan koje će ti ovakav način rada učiniti automatski. Naprimjer, ustani se rano ujutro i prvi sat vremena posveti dubokom radu na određenu temu. Prigrli dosadu. Izvan perioda dubokog rada rastereti um i ignoriraj distrakcije. Nemoj provjeravati svakog trenutka mailove ili društvene mreže. To će utjecati na tvoju sposobnost kasnije koncentracije u danu. Raskini s društvenim mrežama. Društvene mreže jedan su od najizraženijih razloga plitkog života i rada. Čak i ako nude neku vrstu koristi, ne znači kako su vrijedne potrošenog vremena. Iskorijeni plitkost. Isplaniraj svoj dan u detalj i provedi što manje vremena u plitkom modu. Knjiga sadrži još puno metoda i trikova kako inkorporirati ovakav način rada u svoj život i kako, jednom riječju, živjeti duboko. Zato ju preporučam svima koji žele podići razinu svoje produktivnosti na maksimum i tako puno brže ostvariti svoje životne pa i financijske ciljeve. U svom sam životu već počela primjenjivati ovakav način rada, pa ću nakon nekog vremena napisati svoj osvrt o njegovoj efikasnosti. Nadam se kako vam se svidi ovaj sažetak. Podijelite ih drugima ako smatrate da bi bilo korisno. Vidimo se u sljedećem videu.